pozdrav Crypto Loversi, kasnije ću otići malo ovdje na plažicu, nadam se da je more još uvijek toplo. I evo ga gore, Max City. Danas sam se okupao u prekrasnom i čistom moru u Puli. Zašto sam danas u Puli? E pa zato što danas Bitcoin bankomat Shitcoins Cluba ne zaračunava proviziju na prodaju Bitcoina. Provizija je zero, zilč postao. U današnjem videu možete vidjeti na koji način možete potpuno anonimno i uz 0% provizije prodati Bitcoin. Prije prodaje Bitcoina da vam pokažem kako sam pronašao Bitcoinmat koji danas ne uzima proviziju prilikom prodaje Bitcoina. Najbolja web stranica za vama najbližim kriptomatom je zasigurno Coin ATM Raider. Evo nas na stranici, ovdje birate transakciju da li želite kupiti ili prodati. Ja idem na sell, biram Bitcoin, pošto sam danas u Puli upisujem da mi pronađe najbliži bankomat, to jest Bitcoin mat u Puli. I evo ga, samo 2 km od mene nalazi se Bitcoin mat u popularnom shopping centru Max City. Evo, možete vidjeti da je provizija na kupnju 10%, a na prodaju 0%, zero. Kad smo kod ovih provizija na kupnju ili prodaju, one se mijenjaju iz dana u dan, stoga vam preporučam da pratite Coin ATM Raider kako biste mogli iskoristiti priliku i kupiti ili prodati po što povoljnijoj cijeni i sa što nižom provizijom koju će vam naplatiti prilikom transakcija kupnje ili prodaje. Idemo na više detalja. Evo, kao što sam spomenuo, Bitcoinmat se nalazi u Puli, u Max City Mallu. Šljaka online je. Ovdje možete pronaći detalje od pružatelja usluga, znači Shitcoins Club. Ovdje su vam brojevi telefona na koje možete potražiti pomoć ukoliko nešto zašteka. Također ovdje je i email adresa. Ovdje su podaci o prostoru gdje je smješten Bitcoinmat. I evo ga, ovo nam je najzanimljivije. Ovdje su nam istaknute cijene za kupnju i za prodaju. Ovo što mene veseli je 0% provizija na prodaju Bitcoina. Na Shitcoins Club Bitcoinmatima dostupno je trgovati drugim kriptovalutama. To je Ether, Litecoin, Dash, Tether, USD Coin i također Tron. Ono što je najbitnije naglasiti je da preko njihovih bankomata dnevni limit iznosi 990 eura. Znači u 24 sata možete potpuno anonimno, bez provjere identiteta, bez slanja raznih SMS-ova, bez otkrivanja vašeg broja telefona, prodavati ili kupovati Bitcoin i ostale kriptovalute koje su dostupne za trgovanje na njihovim Bitcoin matima. Ono što prije nisam spomenuo je ukoliko radite transakcije iznad soma eura dnevno, te radnje zahtijevaju skeniranje osobne iskaznice za verifikaciju. Ako isplaćujete ili kupujete, nastojite da transakcije dnevno budu unutar 990 eura, ne više. Evo nas na službenoj stranici na hrvatskom jeziku. Sve linkove na Shitcoins Club stranice staviti ću u opis videa, jer postoji jedna stranica koja je fake i preko koje možete izgubiti novac. Ok, ajmo prije pogledati lokacije gdje se sve nalaze njihovi Bitcoin mati u Hrvatskoj. Evo, možete ovdje vidjeti na karti, ima ih ukupno 8 komada. Opcija koja mi se jako sviđa je možete u bilo kojem trenutku provjeriti količina sredstva za trenutačnu isplatu, znači lova koja je dostupna u Bitcoin matu za isplatu, pa si možete računati. Evo, znači Dubrovnik, Osijek, Pula, u Puli ćemo danas podignuti novac, prodati Bitcoin, Rijeka, Split, Zadar, Zagreb, u Zagrebu ih ima najveći broj, 3 komada. Idemo sada u Max City prodati Bitcoin, a kasnije ću vam pokazati još kako možete prodati kriptovalutu, neku od prije nabrojanih, preko ove stranice. Evo me na prvom katu City Mola, Max Stoja City Mall, i evo naša ljepotana preko kojeg ćemo prodati Bitcoin, isplatiti 50 eura. Evo, kao što sam prije spominjao, dostupan je Bitcoin, Ether, USDT, Ether, USDC i Tron. Današnja cijena, prodajna cijena je 25.204 eura trenutno. Upisujem 50 eura, generira se QR kod kojeg dobijate na ispisanog na komadu papira. I isto tako ovaj drugi kod koji će vam biti potreban za isplatu gotovine. Idem na svojeg najdržeg brokera Bitpandu sa kojeg ću poslati Bitcoin. Idem na čitač QR kodova, automatski se prikazuje adresa, šaljem na tu adresu, potvrđujem i evo ga, send successful. Znači, uspješno sam poslao. Sad nam treba ova odrezak, ovaj kod da bi isplatili. Transakcija je ispravna, isplate u tijeku. Ovo je inače akceptor novčanica, ovdje kad kupujete ubacujete.
Evo ga, dobio sam 40 eura, desio se nekakav lagani fee gdje mi nisu isplatili 9,81, ali nema problema ni za to. Znači ono što vam, što nije zaokruženo na 10 eura, to vam automatski vraćaju na vaš wallet sa kojeg ste poslali Bitcoin ili neku drugu kriptovalutu. Vraćamo se na službenu stranicu Shitcoins Cluba da vam pokažem kako ovdje jednostavno možete prodati Bitcoin ili neku drugu kriptovalutu. Evo ovaj gumb, prodaj kriptovalutu, a novac isplati na bankomatu. Znači, klikom na time gub, otvara se ovaj obrazac, okvir, uplati kriptovalutu na navedenu adresu, a gotovinu isplati na bankomatu. Znači, u ovom mom slučaju ovdje upisujete 50, generirate QR kod, znači ovaj kod je potrebno skenirati i, ili na ovu adresu uplatiti iznos, ali to će vam automatski se generirati ako čitate QR kod. Zatim kliknete na ovo pokaži crtični kod u svrhu skeniranja na bankomatu i obavljanja uplate. Ovo možete fotkati u telefon ili isprintati, dođete na Bitcoin Mat, očitate ovaj kod i automatski vam se isplati novac. Evo ga, to je to lipi moj u ovom kratkom videu. Što se tiče kupnje kriptovaluta, snimao sam video još dok su bile kune, pa možete baciti oko na njega. By the way, dijelite ću nagrade, komentirajte nešto vezano kakva ste iskustva imali sa Bitcoin Matima. Ne morate samo za ovaj, možete bilo kakve komentare pisati. Izvlačiti ću sretne dobitnike koji će dobiti kod kojeg će moći isplatiti na Bitcoin Matu u iznosima od 10 pa do 100 eura. Lijepi pozdrav i slušamo se sljedeće video. Uživajte!